Poštovani prijatelji, nalazimo se na još jednom dragulju Karlovačke županije, jednom malom jezercu ili koji se naziva Ruškar Okal, na koji smo mi kao djeca dolazili ovdje kilometrima kroz šumu hvatati ribu i odmarati se, uživati. Taj kal se nalazi u privatnom vlasništvu, međutim, od zadnjih puta kada sam bio ovdje, sada postoji koncesionar, ribolovni klub Mrežnica, Duga Resa, gdje se može kupiti ribolovna dozvola i čisto legalno hvatiti riba ako imate dnevnu ili godišnju kartu. Ja ću sada polako okrenuti kameru da pogledate kako taj lijepi kal ovdje zaista u srcu prirode, gdje nema ničega osim šume okolo, izgleda i gdje se možete odmarati. Pogledajte zajedno sa mnom. Vidite, iza mene počinje voda koja je sada smrzla. Smrznulo se jezero. On nije toliko duboko, ima možda između metar, metar i pol, možda negdje 2 metra na sredini. A je jako lijepo, mirno je. I u njemu se može zaista uživati i odmarati. Mogao bih samo preporučiti svima vama. Još ćemo jedno zavrtiti. Da pogledate to lijepo jezerce. Mir, tišina, priroda. Prekrasno. Lijepo u ljeti, prekrasno u zimi. Ovdje vidite čak u ćošku jednu malu kućicu gdje se može sjesti i odmoriti, ima klupica. Ne čuje se ništa, ni ptičica čak. Lijep pozdrav svima.